Dakle, u sjeni tih prenamjena prostora ostala je neka činjenica da zapravo u gradu Zagrebu nije izgrađen niti jedan vrtić. Odnosno, bolje rečeno, nije početna gradnja niti jednog vrtića. Sjećate se da je nova gradska vlast obećala ove godine 4 nova vrtića. Može li itko pokazati jedno gradilište gdje se zapiknula lopata u smjeru izgradnje i jednog vrtića? I sad kaže jučer gospodin Tomašević, izgradit ćemo u 2 godine 12. Pa on licitira, on povećava brojku, a lopate koja bi bila zapiknuta na prvo gradilište nigdje na vidiku. Bivša gradska vlast ostavila im je projekte za 12 vrtića. Dakle, pola posla im je odradila i oni nisu u stanju to provesti do kraja. Dapače, zaustavili su javnu nabavu za izvođače za vrtić Žitnjak. Oni u 11 mjesecu nisu uspjeli odabrati izvođače radova za taj vrtić. Što bi bilo da su oni morali od početka, dakle, projektirati, ishoditi dozvole i tako dalje. Na pola im je napravljeno, ne mogu odraditi drugu polovicu posla. Čujem da će isto napraviti sa vrtićem Ivana Brlić-Mažuranića, znači zaostavlja se natječaj za izvođače radova. Kako ćemo na taj način izgraditi i jedan vrtić, a ne 4 ili 12 ili koliko, već priče da će izgraditi.